iako je postojala prijava, ali još uvijek ne optužnica, a još manje presuda, iako je župnik u to vrijeme obavljao svoju službu, tako je normalno da su biskup i župnik na oltaru zajedno i da je župnik među svojim kolegama s biskupom u prigodi zajedničkog obilježavanja 50. obljetnice svećeničkog ređenja i to na dan ustanove svećeništva na Veliki četvrtak, to kod nas u biskupiji. Dakle, to što sam i tom prigodom, dakle, ja zahvalio župniku koji je o svemu tome vodio brigu, vidim da mi se to spočitava. Međutim, ako svima zahvaljujem, pa valjda smijem reći i župniku, pa makar da postoji nekakva sumnja, da postoji prijava, ali to još uvijek ne znači da on ništa drugo nije dobroga učinio. Želim napomenuti da je poslije župnikove smrti, koliko je meni poznato, stala svaka daljnja istraga i proces protiv njega. Podizanje optužnice još uvijek nije pravomoćna presuda i budući da proces nije okončan, nije nam poznata krajnja istina. Pokojni župnik je umro, a da prethodno nije bio niti osuđen, niti je bio oslobođen od optužbi. Želim podcrtati i naglasiti još jedno, da se solidariziramo s potencijalnim žrtvama, te suosjećamo s njima i s njihovim roditeljima, ponizno ih molimo za oproštenje zbog trauma i rana koje nose, ukoliko ih je prouzrokovao svećenik naše nadbiskupije, istina sada već pokojni, stidimo se i osuđujemo ponašanje župnika ukoliko je on doista počinio zlo. Žalimo zbog toga i želimo biti podrška žrtvama. No budući da je optužnica samo podignuta, da pokojni župnik, koliko mi je poznato, nije bio pozvan ni na jedno ročište, te da nije došlo do pravomoćne presude, moramo reći da nije moralno, te da još uvijek nemamo pravo proglašavati župnika krivi. Iako ja nisam onaj koji može niti optužiti, odnosno reći da je pokojni župnik kriv, niti da je čist, sve dok to netko drugi ne kaže, jer nisam ja taj koji proglašavam nekoga krivim ili poštenim. Nakon mise da ste izašli, tad su vjernici bili oko vas i čak ću imenovati osobu koja vas je čula kad govorite da pojedini vjernici kleveću svećenika, zove se gospođa Sovar, ona je bila tamo, vi ste rekli pojedini vjernici kleveću svećenika Rajčevca, dakle 8 mjeseci nakon što su vam ga prijavili, ista gospođa Sovar, ona sutra, dakle, odmah izlazi iz crkve i sutra piše pismo, ako ćete dozvoliti, pročitao bi samo dijelo toga pisma, jer niste zaslužili da vam se govori vi. Svaka čast na propovjedi, na krizmi u Svetinu. Lijepo ste nas nazvali da klevećemo svećenika. Mi govorimo istinu. Pohvalili ste pedofila zločinca, zato jer ste ga pohvalili s oltara. I još samo mali dio. Pa kakav ste vi to čovjek, isti kao i on. Rekli ste da ćete morati nešto napraviti u roku od 15 dana. Pritom, gospođa Sovar misli na listopad 2016. kad ste im rekli da morate nešto napraviti u roku od 15 dana. Mi smo molili da ga sklonite sa oltara, da ne bi još nekom djetetu učinio zlo, a vi niste ništa napravili. Pa biste li sad komentirali? Dakle, ona je možda moguće nešto čula, ali da je malo kao što je ovdje napravila jednu hiperbolu, kad govori o župniku, da tako je malo, ona je očito ranjena zbog toga. Da je tako nešto čula, i da to meni stavlja u usta, isto tako pripisujući. Ja sam možda rekao, ne znam, ja se stvarno sa te nekakve sitnice ne mogu sjetiti. Vjerujte. Prostite, postoji dakle mogućnost da ste to rekli? Pa, ja sam možda rekao da postoji proces, da prijava postoji, a da to još uvijek sve skupa nije dokazano. Oprostite, govorim o tome da ste rekli da pojedini župljani kleveću svećenika. Je li moguće da ste to rekli?
Pa ne znam da li sam, da prijavljuju svećenika, da optužuju svećenika, to da. Uh-huh. A oko klevete? Ali da to još uvijek ne raspolažemo istinom, što se dogodilo, to da. Jasno, jedno je da ne raspolažemo potpuno istinom, a drugo je optužiti nekog za klevetu, što znači da neko laže i blati nekoga u ovom konkretnom slučaju na časnom Dračevcu. Dakle, opet bi vas zadnji put pitala, jeste li možda rekli da kleveću svećenika 8 mjeseci nakon što su ga prijavili vama službeno? Ja ne znam, evo,